Jednako kao što je ovo vino sazdano od svih ovih elemenata, vaša ljubav i vaš brak bit će sazdani od sunčanih i kišnih dana, od proljeća i zima, od lijepih i teških trenutaka. Zato ispunite ovu čašu ljubavlju, opraštanjem, razumijevanjem i uvažavanjem. Pijte duboko i često. Kad god to učinite, sjetite se ovoga. Ljubav je stvarna, jednom stvorena, ne može se uništiti. Ona je vječna. Kada popijete iz ove čaše, u svoj život pozivate čitav spektar iskustava. Prihvaćate obvezu da iz svog braka izvučete sve što vam treba za ispiranje gorkih okusa života i uživanje u slatkim okusima koje ćete iskusiti na zajedničkom putovanju. Dijeleći ovu čašu vina, dvoje postaju jedno, dijelovi postaju cjelina. Dva se puta isprepliču, svaki odvojen, a opet ujedinjen u ljubavi. Kao što dijelite vino iz jedne čaše, tako dijelite i zadovoljstvo, mir i ispunjenje iz čaše vašeg zajedničkog života. Neka vam životne radosti budu povećane, njegova gorčina zaslađena i svaki njegov trenutak posvećen istinskom ljubavlju. Danas ste na početku vašeg zajedničkog putovanja u novi život, u kojem se vaše dvije sudbine spajaju u jednu. Danas se sjedinjujete u brak s pravom osobom, ali se i obvezujete biti pravi partner, onaj s kojim drugi može stajati i suočiti se sa svijetom. Zato ste napisali jedno drugome ljubavna pisma, vaša obećanja i zavjete ljubavi. Sada vas pozivam da ih ovdje pred svjedocima pohranite u kutiju s vinom koje ćete ponijeti u ovaj brak i potom zatvorite kutiju čavlićem. Hahahaha.